Evo, dobar dan svima. I danas na okruglom stolu, ali puno prije isticali smo da ovakav način donošenja izbornog zakona, koji je jedan od temeljnih zakona ove zemlje gdje naši sugrađani imaju pravo birati svoje predstavnike u Hrvatskom saboru, ali i one ljude koji će voditi ovu državu nedemokratski i potpuno je neprimjereno da se na ovakav način ovako bitan zakon donosi. Da se ovako bitan zakon donosi i piše u stranačkim prostorijama, a da nadležno ministarstvo služi samo kako bi se taj isti zakon isprintao. Potpuno nedemokratski, potpuno neeuropski i ne temelji se niti na demokratskim, niti na europskim vrijednostima u koje se vladajući kunu. Mi ćemo kao oporba i dalje biti vrlo uključivi i vrlo aktivni i upozoravati da ovakav način vođenja države sa ovakvom vlasti definitivno nije primjeren i da građani jasno vide i vide promjenu na sljedećim izborima i da znaju koga biraju, da biramo jednu proeuropsku, prodemokratsku Hrvatsku koja će štititi standarde, štititi pravila demokratskih i europskih vrijednosti.